Pomaže Bog, draga braćo i sestre, živi mi zdravi bili, hvala što ste došli. Hvala vam i u ovim okolnostima mi imamo i stav i karakter da se okupimo. Imamo nešto što se zove želja, nešto što se zove hrabrost, da ostanemo svi ovdje zajedno. Želim da mladi ljudi, kao što sam i ja, da ostanu ovdje na ovim prostorima. Da imamo odlučnost, volju i hrabrost da ove naše privrednike, prije svega domaće, povučemo za rukav ispred gradske uprave i kažemo, ti ćeš zaposliti 5, ti 10, ti 20 ljudi, od malih brojeva da krenemo i mladi ljudi da ostanu. Na način da ću svakom privredniku prići za okrugli sto i reći, subvencionisano novo radno mjesto mora biti i gradska uprava će stati za svakog subvencionisanog radnog mjesta. Da mladog čovjeka zadržimo, damo mu hljeb u ruke, da zasnuje porodicu. Ja neću biti gradonačelnik koji će dijeliti ljude. Čvrsto, odvažno i hrabro ću stajati za svakog borca, svakog omladinca. Želim vam dobro zdravlje, svaku životnu sreću i da pobijedimo 15. novembra kao što su braća Crnogorci.